što vas mogu pozdraviti ovdje u Zadru. Došao sam prvenstveno zahvaliti svim članovima Stožera civilne zaštite koji su dobro organizirali posao, ali još više svim onim građanima koji poštuju mjere Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske, epidemiološke mjere, jer to su mjere koje doista čuvaju zdravlje hrvatske nacije od ove epidemije. Dakle, svako od nas je najvažniji čimbenik u lancu postupanja i svako od nas može najviše napraviti. Međutim, naravno da u kontekstu mog osnovnog zadatka kao ministar zdravstva došao sam dati suport zdravstvenom sustavu, došli smo podijeliti nekakva razmišljanja, informacije koje se odnose i na način organizacije, i na nabavu zaštitne opreme, i na kadrovske probleme i mogućnost mobilizacije zdravstvenih radnika s obzirom na očekivane i moguće ispade, odnosno infekcije iz samih zdravstvenih radnika. Ispitat ću sve relevantne okolnosti. Kao što sam informiran, u Biogradu infekcija je ušla u zdravstveni sustav, odnosno u bolnicu u Biogradu putem bolesnice koja je imala povišenu temperaturu i bila COVID pozitivna na posljedku. Prema tome, uobičajeno da se zdravstveni djelatnici koji su na prvoj crti obrane razboljevaju, oni su i najviše izloženi. Nisam u ovom trenutku dobio informaciju da je bilo nekih drugih neadekvatnih postupanja. U svakom slučaju, kao što sam i rekao, jednom kada ova epidemija završi, podvući će se crta i analizirat će se odgovornost svih nas, počevši od mene. Dovoljno jasan kad sam rekao da će se odgovornost svih nas skupa procjenjivati na adekvatan način. Ja nisam istražitelj koji može sada evaluirati podatke. Zatražio sam informacije od vaših u županiji, dobio sam ih. Postoji isto tako i zdravstvena inspekcija koja može ispitati određeno stanje, ali mislim da istina uvijek mora biti detektirana i da će se kasnije ponašati sukladno s nalazima. U ovom trenutku su to informacije koje ja imam. Počeo ne samo, mislim u Zadru, mislim da u Hrvatskoj više manje slična situacija. Tu se može i mora. Međutim, ako želite, ja ću vam pokazati dopise od pred mjesec i pol ili više dana u nekoliko navrata koji su upućeni svim zdravstvenim ustanovama u Republici Hrvatskoj, kako bolničkim, tako i domovima zdravlja, čiji ravnatelji su na vrijeme obavješteni da moraju osigurati za svoje potrebe adekvatnu količinu zaštitne opreme. Više od toga Ministarstvo zdravstva nije moglo napraviti uz to što je na vrijeme rezerviralo sve zalihe zaštitne opreme iz robnih rezervi. Dakle, moja odgovornost je apsolutno tu, ali prvenstvena odgovornost na ravnateljima bolnica i domova zdravlja jer su na vrijeme dobili upute da se moraju pripremiti za ovu ugrozu koja nam je došla iznenada i niko nije bio spreman. A mi i dalje, kao što sam rekao, i ova vlada radi napore na dopremi i osiguravanju dostatnih i dovoljnih količina zaštitne opreme.